Evo, dragi prijatelji, još par kadrova iz Trsta. Samo za vas, pratitelje, vjerne pratitelje YouTube kanala Almir i porodica. Meri i porodica, pardon. Ovo je ispred nas. Kaži, Ljubavi. Brod koji se zove Artanija. To je veliki brod. Glasnije malo. Ne znamo gdje ide, gdje putuje, ali je, kao što možete vidjeti, ogroman. Trst je zapravo jedna morska luka na Jadranskom moru. To je zapravo austrijska luka, ali kako smo čuli od našeg turističkog vodiča jutros, prije neka 2 mjeseca je Italija dodijelila Mađarskoj kilometar morske obale, tako da i Mađarska sada ima svoju luku ovdje, a naravno sada više nije zemlja bez mora u tom smislu, jel? Kako je bila ranije. Eto, čuli ste par informacija od Sandre. Svakako i uživajte još u par kadrova Trsta koje vam donosim u nastavku. Sandra, jeste ovo duboko? Brodovi gdje pristaju mora biti duboko. Ja bi se ugušio kad bi upao ovdje. Pa ovo je nije zadnje. To je mrdavo. A zato je to ovakav miris, Sandra. Da. Eto, toliko iz Trsta, svakako za naš YouTube kanal, ovog 29. aprila 2023. godine, subota. Svako dobro i pratite nas i dalje.